Predsjednik Zoran Milanović ruku pod ruku s prvom damom spustio se niz stube ureda predsjednika. Slijedio je službeni prijavak počasnoj zaštitnoj bojni. Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Nakon himne Zoran Milanović položio je svečanu prisegu za predsjednika Republike Hrvatske. Među stotinjak uzvanika, obitelji i prijatelji, predstavnici brojnih institucija, vjerskih zajednica, oružanih snaga, generali te njegovi prethodnici. Sviđa mi se jer su predstavljeni otprilike svi dijelovi Hrvatske nekim glazbenim izvedbama. Savjet ću mu reći osobno u 4 oka. Apsolutno mislim da bi Hrvatska trebala biti orijentirana na Europsku uniju, da bi trebala inzistirati na europskom zajedništvu, ali i dati svoj doprinos tome. Mislim da su vremena takva da je Europa samim tim i Hrvatska na raskrižju. Na svečanosti bivša premijerka Jadranka Kosor. Pozivnicu su dobili i premijer Andrej Plenković i predsjednik Sabora Gordan Jandroković, koji se inauguraciji nisu odazvali. Ono što je meni važno, da nakon inauguracije otpočne jedan proces kvalitetnije suradnje nego u prvom mandatu. Svi se moramo držati Ustava, to je opće poznato i to tako treba biti. S obzirom na zahtjevnost vremena u kojem živimo, vidite da se svijet intenzivno iz dana u dan mijenja. Stiglo je zato 4 potpredsjednika Sabora, među njima član vladajuće koalicije. Ako mogu Trump i Putin, ne vidim zašto ne bi mogli i Plenković i Milanović. Na kraju mala smo država, mali smo narod, problemi, barem oni strateški nas trebaju okupljati, a ne razdvajati i ne može me niko uvjeriti da ne možemo pronaći suglasnost oko tih ključnih stvari. Svoje viđenje suradnje predsjednika i premijera iznio je i šef SDP-a. Predsjednik države je pružio ruku u pobjedničkoj noći, jer ga to obvezuje 75% ljudi koji su glasali za njega. Dakle, ovdje očekujem da se kod Plenkovića probudi ono makar 1 gram poštovanja i da osobito ova nemirna vremena, turbulentna vremena o nekim stvarima razgovaraju zajedno. A to je sigurnosna politika, obrambena politika i generalno položaj Hrvatske. Više od mjesec dana sve se osmišljavalo i pripremalo, a svojim glasovima svečano su uvećali čuvari hrvatske tradicije i otpjevali pjesmu po izboru predsjednika. Za svečanost inauguracije odabrana je i pjesma Dej mi Bože oči sokolove. A nastupio je i ansambl Lado. Premijer Andrej Plenković